Na vrhu strme planine ležao je veliki kamen koji je godinama promatrao ptice kako slobodno lete nebom. Kamen je uzdahnuo i rekao: kako bih volio letjeti poput njih. Moja sudbina je tako dosadna, samo ležim ovdje, a i ničemu ne služim. Jednog dana jak vjetar naišao je preko planine. Vjetar je čuo kamenovu želju i rekao mu: mogu ti pomoći da letiš, ali moraš biti spreman na promjenu. Kamen je bio uzbuđen. Učini sve što je potrebno, povikao je. Vjetar je počeo polako lomiti i nositi dijelove kamena niz planinu. Malo po malo, kamen se pretvarao u sitne kamenčiće, a zatim u pijesak, koji je vjetar raznosio na sve strane. Dio pijeska završio je na plaži, dio u plodnoj dolini, a dio u rijeci koja je tekla prema moru. Godinama kasnije svaki dio pijeska našao je novu svrhu. Na plaži su ljudi uživali u njegovoj toplini, u dolini je postao dio tla koje je hranilo biljke, a u rijeci je putovao svijetom, osjećajući slobodu koju je oduvijek želio. Poruka: promjena može biti teška i ponekad bolna, ali ona nas često vodi prema novim prilikama i iskustvima koje nikada nismo mogli zamisliti. Kada se oslobodimo svojih ograničenja, otkrivamo slobodu i svrhu na neočekivanim mjestima.